Dobar dan, danas ćemo učiti jednu novu stvar, a to je jedna kontrola karte koja je dosta fora. Dakle, ovako, kontrolirat ćemo u ovom slučaju četvorku tref, ok? Evo kako, znači, četvorka, recimo da neko izabere, recimo da je četvorka izabrana karta, ok? Stavit ćemo tu četvorku ovako negdje u sredinu, točno tu. Vidite svi, evo, ajmo staviti unutra. Samo ovo i četvorka skače na vrh. Ok. Sad ću vam pokazati ovo četvorkom licem prema gore da vidite što se točno dogodilo. Znači četvorku ćemo staviti negdje u sredinu. I ona skače na Dakle, kao što ste vidjeli, četvorku uopće nisam potegnuo. Već neku drugu kartu. Ako ste vidjeli koju, odlično. Evo kako ovo radi. Dakle, uzmet ćete pola špila u vašu desnu ruku i primit ćete ovako. I sad najbitniju ulogu ovdje igra kažiprst. Zašto? On će čvrsto držati ovu četvorku, znači njega uprite jako u gornju kartu. Da je drži čvrsto, da se ta četvorka praktički ne može pomaknuti, ok? Ne vidite cijeli špil držati čvrsto, već samo tu četvorku stišćete prema dolje s kažiprstom. Vi ćete povući donju kartu. E sad, to ćete napraviti ovako, palac ide tu, a ovaj kaže prst, srednji prst lijeve ruke idu dolje. Te ju povlači, vidite? Znači još jedan put. E sad, bilo bi malo glupo kad bi samo to napravili. Jer bi možda neko uspio vidjeti. Bitno je da se ovaj zvuk čuje. Ok? To je dosta lako postići, samo što brže potegnite, nemojte sporo potegnuti, zvuka neće biti, znači. Hop! I to je to. Tako da ja preporučam da još stavite ruku gore i zatim napravite potez, ok? Znači zatim uzmete. Evo ga, to. Tako će biti, niko neće skušiti, dobro? Znači, sad ćemo uzeti četvorku i stavit ćemo je tu. I to je cijeli potez. Ajmo još jednom ovo sve ponoviti. Dakle, uzimamo špil ovdje, kaži prst stišće, palac ide tu. Srednji prst i kaži prst lijeve ruke će potegnuti ovu kartu, palac će samo proći po dvojki, ali neće potegnuti, a tu je još i naš kaži prst koji drži tu gornju kartu, tako da je palac praktički ne može potegnuti. Znači, dižemo ruke gore i sad povlačimo ovu donju kartu. I kažemo četvorku stavimo u sredinu. To je dosta bitno reći jer, ono, da ljudima date neku jasnu sliku. I stavite tu, naravno daj na vrh. Ok? Također preporučam da ovdje, kako se zove napraviti, prije neku kontrolu, tipa sad ćemo staviti četvorku u sredinu, bla bla. Ovo ono, nije na vrhu. Samo ovo napravimo i skače na vrh. I sad preporučam da ako već radite takav trik, da onda uzmete gornju kartu već na isti način, ali polako, znači uzmite ju, stavite ju unutra, ok? Naravno, radili smo double lift sad. I sad je četvorka na vrhu i sad možete opet napraviti istu stvar, ali ovaj put brže. I ovaj put radite to. Znači tu kontrolu. Evo ga, tu je. Ok? Nadam se da vam se sviđa, like, subscribe. Vidimo se u sljedećem videu koji će također biti uskoro i učit ćemo isto, mislim, neki trik. Tako da, doviđenja, like, subscribe, komentirajte, bok!